Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ovih dana bila sam u velikoj gužvi pa sam trebala neki jednostavan i fin kolač koji mogu napraviti na brzinu. Pronašla sam ovaj odličan kolač s borovnicama i mogu reći da je bio pun pogodak jer nas je sve oduševio. Biskvit je savršeno ukusan i mekan, a borovnice sočne i osvježavajuće, tako da odmah s vama dijelim ovaj odličan recept. Za kolač trebamo 3 cijela jaja, 240 g šećera i 2 vanilin šećera. Sve ćemo umutiti mikserom da smjesa postane svjetla i gusta. Zatim ću uliti 150 ml ulja te dodati 240 ml kiselog vrhnja pa opet kratko miksati. Naribat ću koricu jednog limuna te iscijediti sok. Ako je limun manji, iscijedite ga cijelog, a ako je velik kao ovaj moj, onda će biti dovoljna i samo polovica. Ubacit ću sok unutra, kao i koricu. Potom sipamo 400 g glatkog brašna, 10 g praška za pecivo i prstohvat soli. Smjesu treba ručno izmiješati pjenjačom da nema grudica. Protvan dimenzija 19x33 cm ću namastiti i pobrašniti. U njega sipamo otprilike pola smjese koju ću zagladiti. Smjesa sada izgleda tanko, ali će se nakon pečenja lijepo dići i dobiti potreban volumen. Za kolač nam treba ukupno 500 g opranih borovnica, a pola ću odmah rasporediti po smjesi. Zatim sipam ostatak smjese za biskvit pa ću i nju zagladiti da sve prekrije. Nakon toga stavljamo preostale borovnice te ću ih lagano utisnuti sa žlicom. Kolač se peče u zagrijanoj pečnici na 190 stupnjeva 45 minuta. Nakon pečenja treba ga ohladiti na sobnu temperaturu, pa prema želji posuti sa šećerom u prahu prije posluživanja. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!